Audible Scientific Action Camera parte 3 PK. Memory card slot, MMC-SD, mini USB, TV out i znači mini LCD senzor za prikaz. Ovo je daljinski upravljač, remote control za daljinsko upravljanje, znači snimanja ili slikavanja. Ovo je znači za mount, za pričešćivanje na biciklu ili auto ili motor. Znači još jedan mount. Mount za biciklo ili motor. Sa plastičnim gripom da ne bi bilo deranja. Kao i još jedan mount. Znači kablovi za spajanje. I odnosno znači držač sa čičkom za montiranje negdje na tijelo kao i gumeni rečeri, koristi jednu standardnu bateriju za sat i pušća, odnosno dvije alkalne baterije 2A za samo uređaj. I to je to, uskoro stižu znači testovi same kamere.